Uvijek nasmijana i vesela Žuži Jelinek darovala je gradu Opatiji skulpturu Obitelj koja je svečano otkrivena utorak navečer na Opatijskoj Slatini. Evo važnog trenutka da vidimo, evo ja spontani aplauz, molim vas, volim reći, molim vas spontani aplauz. Gospođa Jelinek ima jednu životnu energiju, zrači optimizmom, puna pozitivne energije i tu energiju je taj dan prenijela i na mene. Dakle, mi smo organizirali ovu skulpturu za moju mamu kao uspomenu za Opatiju, jer smo već tu, ja sam već moje rano djetinjstvo provela u Opatiji i uvijek se vraćamo s veseljem u domovinu jer živimo u Švicarskoj, a Sferiko, moj kolega u kiparstvu i... Skulptura je djelo švicarskog umjetnika Andreja Savija, poznatog pod nadimkom Sferiko, a po riječima autora predstavlja živu stanicu čija je poveznica ljubav koja se očituje kroz zagrljena tijela uhvaćena u idealnom trenutku, te tako čine harmonični organ koji vodi u vječnost. Ja vas sve pozdravljam. Presretna sam, ovo je jedan od najljepših momenata u mom životu. U prvom redu hoću se zahvaliti gospodinu gradonačelniku Ivi Dubiću da je sve to priredio, da se je namučio, da je to sve do kraja doveo. U svom uobičajenom stilu Žuži Jelinek okupljenima je dala savjete o ljubavnom životu i sa zadovoljstvom odgovarala na sva postavljena pitanja. Draga gospođo Jelinek, evo, moje osobno ime, ime svih građana grada Opatije, jednu malu zahvalnicu za ovu prekrasnu skulpturu Obitelji. Cvijeće govori samo za sebe. Cvijeće. Ovo je najljepši moment. Ja bih molio...